Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u još jednu emisiju Susret. Srdačno vas pozdravljamo ovoga 15. svibnja kada slavimo Međunarodni dan obitelji i kada je spomen dana Blajburške tragedije. Naravno, imamo puno zanimljivih tema o kojima želimo govoriti i počnemo s onim laganijim, no najprije pozdravljamo našega gosta. To je kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolite Vrh Bosanski i predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Uvijek Isus hvaljen i bolje vas našao i vas u studiju i sve koji nas prate preko Radio Valova, Radio Mir Međugorje. Uzoriti kardinale, kada smo na početku svibnja, uz početak svibanjskih pobožnosti, kontaktirali Olovo, saznali smo tada kako ste se vi zavjetovali hodočastiti u Olovo svake godine, upravo uz početak svibanjskih pobožnosti. Pa nam se to učinilo zanimljivim, budući da je zavjet donesen u vrijeme Domovinskog rata i možemo krenuti od te teme, od toga zavjeta. Pa može se reći da je to jedan zavjet. Naime, ja sam želio da otvorimo svibanske pobožnosti u tom najstarijem svetištu u Bosni i Hercegovini, to je zapravo Olovsko svetište, i tada sam počeo pozivati svećenike i narod da zajedno dođemo moliti za mir Gospi, i tako smo počeli odmah poslije rata okupljati se i kad god mogu rado prihvatim, da duše Bog mi je dao da sam kroz ove sve godine mogao sudjelovati u tome hodočašću u Olovu i također predvoditi slavlje misno i propovijedati prigodnom. Tako ove godine na neki način specifično hodočašće, jer time smo otvorili jednu posebnu pobožnost u prigodom 100. obljetnice Fatimskog ukazanja. Tako smo zapravo u Olovu započeli jedno hodočašće Gospinog lika kojeg smo dobili iz Fatime, blagoslovljeno ga u samoj kapelici ukazanja, i taj lik smo spremili sa posebnim, to su nam dobročinitelji pripravili, jednu malu kapelicu koju smo donijeli u Olovo. Tamo smo obavili prvu posvetu i taj lik Gospe Fatimske krenuo je kroz naše župe. Obišao je prvo Brčanski dekanat, počeoši od Bijeljine, onda je sada u Šamačkom dekanatu. Tamo ide od župe do župe. Svaki dan u jednoj se župi nalazi taj lik i taj dan župa obavlja svoju posvetu. Želimo dakle cijelu našu nadbiskupiju posvetiti bezgrešnom srcu Marijinu, da nas ona vodi Isusu i da zapravo doživimo upravo ono što je Fatimska Gospa poručila: obratite se. Slično nešto je učinio i sveti papa Ivan Pavao II. Kada je posvetio cijeli svijet bezgrešnom srcu Marijinu. Evo i Gospa Fatimska nam je bila posebno svečana ove subote prije dva dana, kada je papa Franjo proglasio i dvoje malenih vidjelaca pastirića svetima, Franju i Jacintu. Dakle, zanimljivi znakovit Marijin mjesec. Evo, Gospa Fatimska hodočasti župama Vrh Bosanske nadbiskupije. Što će ona naći u tim župama u ovom sadašnjem trenutku? Hoće li to biti slika imalo svjetlija od one olovske slike u kojemu gotovo da i nema Hrvata katolika? Pa u biti zapravo mi idemo s jednom vjerom, s jednim pouzdanjem u Boga, prihvaćajući našu realnost, ne kukajući za prošlost, nego moleći s hrabrosti da izliječimo svoje ratne rane i da imamo hrabrosti suočiti se sa tim izazovima svakdašnjice i da se na neki način ohrabrimo za opstanak. I nama je cilj upravo da ta pobožnost kojom želimo pomoću Fatimskog lika da ohrabri ljude koji već žive u župama, da se hrabro bore za opstanak. I to nam je cilj, posebno i svećenici. A onda na neki način da taj lik Gospodin nekako utješi ljude u ovom, pomalo rekao, ozračju koje je beznadno. Danas ljudi nose jedno pouzdanje u Boga unatoč svih tih ljudskih neizvjesnosti, da je Bog uz nas i da Gospa nas vodi dragom Bogu.
Marijin je mjesec, mjesec hodočašća, vjernici vole hodočastiti, na taj način obnavljaju svoju vjeru. Ove godine posebno su organizirana brojna hodočašća upravo u Fatimu u povodu 100. obljetnice Gospinih ukazanja, ali evo i u Olovo se hodočasti, iako je tamo vrlo malo stanovnika, ali se hodočasti i u to Marijansko svetište u Bosni. Zašto hodočašća, što vjernik dobiva hodočašćem, kako bi se trebao ponašati? Treba li ići na hodočašće? Pa u biti zapravo mi moramo shvatiti kako je drugi Vatikanski sabor proglasio nekako crkva je putujuća. Mi smo na ovoj zemlji svi putnici. I putujući spremamo se za vječnu domovinu. I svako hodočašće na neki način naše vjerničko putovanje. Čovjek putujući i moleći postaje jedan nekako raspoloživi. Božju čuti, Božju prihvatiti i na neki način sebe naći pred Bogom. Jer u ovom vremenu se čovjek izgubi. I hodočašće su divna prilika da čovjek bilo da ide pješke, bilo da ide vozilom, sam tim što se nađe u jednoj sredini novoj je ozračje molitveno, bez obzira koje to hodočašće bilo. Automatski čovjek i traži Boga i traži sebe. A onda postaje sposoban živjeti s ljudima. Tako da hodočašće ima svoje vrlo značajno i znakovito, znakovito vrijednost. Mi koji smo svi putnici na ovoj zemlji, putujući u hodočašća pronalazimo Boga i sebe. Zašto zavjetovati se, zašto zavjetna hodočašća? Na kakve načine bismo trebali mi činiti zavjete s nekakvim nakanama da nam se nešto dobroga dogodi, ili možete nam govoriti malo o zavjetima? Pa znate, zavjeti su nešto iz osobne vjere. Jer čovjek zapravo obeća Bogu jedno svoje predanje. Zavjet je na svoj način jedno predanje. Gdje zapravo očekujemo u prvom redu utjehu vjere. A onda i potrebu neku koju Bogu prinosimo kao naše prikazanje. Taj zavjet je naše prikazanje gdje molimo za neku potrebu koja nas jednostavno pritišće. I tu osobne su to nakane. Najčešće jasno da ima poziva i zajednički. Tako da zapravo u ovom trenutku kada smo mi pozvali da hodočastimo u Olovo i na kraju mjeseca idemo u Komošinu, na Konđilu, to su naši zavjeti po kojima mi zapravo sebe predajemo Bogu. Evo imat ćemo 28. zapravo hodočašće, odnosno zadnju subotu u svibnju, hodočašće mladih Vrbosanske nadbiskupije na Konđilu. Zapravo sve su to trenuci da se nađemo sa Bogom, sa sobom i s ljudima koji su suputnici. Da mi doživimo jedne druge, da smo svi suputnici na ovoj zemlji. Jasno da u tom trenutku jako je važno da svatko osobno donese svoj zavjet, svoje predanje Bogu. Da bi to bilo uslišano, redovno ljudi čine i pokoru, žrtvu. Na neki način kako bi ta žrtva raspoložila nas, da se zla odreknemo, a dobro se priklonimo. Tako da zapravo redovno nema nekako zavjeta bez žrtve, a onda nema ni zavjeta bez ispovjedi i pričesti. To je nekako sastavni dio, posebno u našim svetištima. I zato smatram da je jako važno, a vidimo da to ljudi i prihvaćaju, evo gdje god dolaze Gospino svetište, najčešće ako mogu, ako ih nema smetnje, najčešće se ispovjede i pričeste uz one osobne molitve i prikazanje, kako bi to bilo jedno predanje Bogu. Uzor je, kardinale, mora li naša vjera pri zavjetima, pri nastojanjima, pri nekim našim molitvama i željama biti apsolutna, 100%. Evo, u današnjem čitanju dijela apostolskih, kaže, Pavao ga pronikne, a radio se o čovjeku uzetih nogu, hromu od majčine utrobe koji nikada nije hodao. I dakle, apostol Pavao ga pronikne pogledom, vidje da ima vjeru u spasenje, pa mu iza glasa reče, uspravi se na noge, on skoči i prohoda. Dakle, vidje da ima vjeru u spasenje. Da je možda ovaj se hromi molio, ali ono ako Bog da, možda baš i ne, ili stvarno mora biti apsolutna 100% vjera da će se i dogoditi ono što molimo? Pa u biti zapravo
mi moramo znati našu ograničnost i krhkost. Ne možemo nikad govoriti da je 100%, ali prevažno je ono pouzdanje u Boga, predanje u Božje ruke, ono što molimo, budi volja Božja. Da ako tako čovjek postavi se pred Bogom, bez na neki način pridruženosti, onda je tu ona vjera koju Bog itekako blagosiva. Da, jasno da je Sveti Pavao taj čin učinio kako bi itekako im protumačio, ja, ovo je zapravo jedan čin kojim vas pozivam da se odreknete ispraznosti. Prevažno je upravo da se riješimo ispraznosti. Nema vjere ako se držimo ispraznosti. Upravo to su ti idoli koji danas zarobljuju čovjeka, po čovjek postaje rob idola. Zato je biti pravi vjernik, to znači znati sve predati Bogu u Božje ruke. Mi nikad ne možemo biti sigurni u sebe, ali u Boga možemo biti sigurni. I tu je zapravo jedna divna stvar što Bog upravo nas prihvaća ovakvi kakvi jesmo. I to je zapravo ona ljepota naše vjere, predanje u Božje ruke, Bog nas prihvaća, Bog nas voli i zapravo tu dolazi onaj unutarnji stav obraćenja, odricanja zloga i prihvaćanje dobra. Evo u nastavku ćemo malo predahnuti uz Mario Svibnja Kraljice. Gost emisije Susret je uzoriti kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolit Vrhbosanski, predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Nakon ove lijepe pjesme Mariji uz mjesec svibanj,
Kazali smo već u emisiji da je jučer proslavljen Majčin dan, dakle obilježava se druge nedjelje u svibnju. Danas, 15. svibnja, je Međunarodni dan obitelji, a kada spominjemo te teme, onda zaista možemo itekako razgovarati s našim gostom, večerašnjim gostom, zato što je on iz jedne obitelji bogate životom. On je 12. od 13. djece u svojih roditelja, no kako mu je majka umrla kada je on imao svega 3 godine, njegov se otac ponovno oženio i onda su imali još 8 braća i sestara, tako da je to bila jedna velika obitelj u mjestu Priječani pored Banja Luke. Možete li iz perspektive te vaše brojne obitelji i nekadašnjih naših obitelji usporediti obitelj danas, odnosno dati poruke obiteljima danas? Pa bojim se da me neće razumjeti ako budem govorio ono moje iskustvo koje sam tada kao dijete imao. Dijete u brojnoj obitelji uči živjeti, uči dijeliti jedni s drugima. Zapravo, koliko god roditelji odgajaju, i mi jedni druge smo odgajali upravo i vodeći računa jedni od drugima. Tako da zapravo ja sam Bogu zahvalan jer su to trenuci učiti živjeti s drugima za druge. To je sigurno. A onda u brojnoj obitelji ima puno i radosti. Tako da zapravo mi danas se radujemo jedni drugima kad se susretnemo. To smo ponijeli iz onoga djetinjstva koje smo dijelili svakdašnicu. Tako danas kad smo odrasli još nas ima 8 živi i danas mi se jednim drugima radujemo, susretu jednim drugima i rado prepričavamo to drago djetinjstvo. Sjećam se kad smo mi pričali, braće i sestre, onda je jedna djeca od mog brata nakon uzdahnula, a šta će svojoj djeci pričati? Dakle, osjetila je da je njezino djetinjstvo siromašno, nije mogla doživjeti ono što smo mi kao obitelj doživjeli. Međutim, ono najljepše u obitelji jeste da je ta obitelj ozbiljno računala s Bogom. Svaki dan se u kući redovno molilo, do 54. godine, do Marijanske godine, bila je redovna preporuke kako se i običavalo u našim obiteljima. A onda te godine, kako je bila Marijina godina, onda smo uveli u obitelj krunicu. I od tada se svako večer molila krunicu u obitelji. I ja vjerujem da je to bio zapravo temelj i moga duhovnog zvanja. I vjerujem da danas u obitelji, kad mi kukamo, nema zvanja. Nije to točno da nema zvanja, već nema djece. Ako u vrtu, u bašti, nema cvijeća, nema šta ubrati za oltar. I tu je zapravo bitno shvatiti da obitelj danas često puta nema one radosti jer nema se s kime radovati. Jer iz malenega se već uči sebičnosti. Ni s kim ne zna dijeliti života. Ko ne zna dijeliti život, nema ni radosti. Zato je premalo danas u današnjim obiteljima radosti. Danas je obitelj napadnuta sa svih strana, nekako kao da je se želi uništiti sa svih strana. Čak i zakonski, evo, pokušavaju se naći surogati braku i tako dalje. Vrlo je teško očuvati danas obitelj, s jedne strane obraniti je kao zajednicu žene i muškarca i njihove djece, s druge strane vrlo teško nas je i odgojiti izgleda za taj obiteljski život, napadnuta iznutra i izvana. Ne znamo cijeniti tu vrijednost. Pa znate, vi ste rekli kao ona je stvarno napadnuta i to netko ciljano radi u javnom mijenju. Je, urušava se sve one moralne vrijednosti. I na neki način tobože čovjek misli da ima pravo upetati se Božje zakone i demokratskim tobože načinom mijenja Božje zakone. I jasno, ako Boga uklonimo iz sredine, onda je čovjek ugrožen. Danas ako uklonimo Božji zakon iz sredine, onda je čovjek ugrožen. Onda nije čudno što mi danas doživljavamo ovakvu ugroženost čovjeka i ljudskih života i pravo na život i ljudsko dostojanstvo, jer zapravo čim smo Božji zakon uklonili iz naše sredine, nema sigurnosti za čovjeku dostojan život. Zato je s pravom se slažem da je danas teško odgojiti za obitelj, ali mislim da možemo biti, potrebna jedna hrabra vjera.
hrabra vjera u kojoj ćemo se zaista suočiti sa svim tim izazovima i izgrađivati osobno uvjerenje, mislim da počinje se buditi u brojnim obiteljima upravo svijest da nema prave radosti bez onoga života u obitelji u kojem će se život znati dijeliti u ljubavi i žrtvi. I veliki broj obitelji to počinje ozbiljno shvaćati, čak mladi obitelji. Možda je potrebno organizirati život i niko nije moguć sam. Svi mi jedni druge trebamo. Zato me raduje da postoji i jedna uvezanost, jedna organiziranost brojnih obitelji koje žele biti podrška jednim drugima. A onda i vidim da i svećenici sve češće daju potporu takvim uvezivanjima obitelji koje hrabro se nose sa izazovima života. Bi li trebalo možda i više raditi od strane crkve na planu obitelji? Evo, znamo da postoje obiteljska savjetovališta, ali nekako da na svim razinama i stalno i u župi, pa da ne kažem i u svakoj nedjeljnoj propovjedi, promičemo život i obitelj. Pa, ne samo da, svi smo mi ta crkva. Svi mi na tome moramo raditi. Počevši od svećenika, redovnika, redovnica, vjeroučitelja, do svoje obitelji, medija, škola, zapravo moramo svi raditi na tome, jer u biti ćemo se sami istrijebiti, jer mi kukamo brojnim stradanjima u ratu i to je strašno bilo. Ja sam svjedok toga. Međutim, svake godine jedan grad nestane. Jedan nestane jer smo ubili tu nerođenu djecu. I to je krv nevina koja vapi u nebo. I mi ne možemo biti nekako ravnodušni prema tome. Također, u tom javnom mnijenju koje je nametnuto da je heroj onaj koji je nemoralan, da je heroj onaj koji je nevjeran, da je heroj onaj koji krade, koji laže. To moramo mijenjati. Dakle, takav javno mnijenje koje je nemoralno, jasno da je teško osobno uvjerenje izgrađivati i zato je prevažno da svi se slažemo u tome da valja javno mnijenje mijenjati, ozdravljati i stvarati prave vrednote u javnom mnijenju. Gdje, na koji način, tko će to učiniti, gdje je zdravija svijest, je li možda u velikim gradovima ili možda u manjim sredinama seoskim? Gdje je zdravija svijest koja treba širiti te dobre vibracije oko sebe, odnosno istinu, i poticati, osnaživati vjeru? U biti to mora biti u svakoj osobi, u svakoj obitelji, da možemo govoriti nema tu zdravije sredine, sve su zaražene. Inficirane su i seoske i gradske obitelji. Hvala Bogu, na selu još nešto više zdravijih duha ima jer žive s prirodom. Ali ja mislim da ozbiljno je taj medijski duh, elektronika, ušla je u sve naše kuće, više nema grada i sela. I taj otrov se širi, počeš od malog djeteta pa sve do odrasli. Zapravo potrebno je znati i zabrati. Ljudi su izgubili sposobnost biranja, što vrijedi, što ne vrijedi. Čim ne znaš birati, onda ćeš se lako zatrovati. I tako je to počevši od malena pa tako redom. Dakle, tu stvar moramo svi uzeti u obzir. Mi smo svi ta crkva i moramo svi shvatiti da temelj našeg života jeste uskrsli Krist koji je život, donio život. I svojim uskrsnućem on je čovjeku donio veće dostojanstvo nego kad ga je stvorio. I zato moramo to dostojanstvo prihvatiti, živjeti i svjedočiti. Da, čini nam se da je nekada bila vjera više onako tradicionalna, možda su ljudi manje znali nekako i o Bogu, ali više su ga se možda bojali nego ga doživljavali kao dobroga oca, Isusa kao prijatelja, kao brata. Danas čini mi se da su ljudi toga svjesni i oni koji su prigrli vjeru mogu u njoj biti opušteni, radosni, ali i živjeti Božje zapovjedi bez nekih lutanja, no samo moramo to stalno buditi, to stalno prakticirati. Evo, to je dakle velika uloga je na roditeljima, kako odgojiti nove naraštaje, što nije lako. Pa, znate, ja kad imam krizmu i prije krizme obično razgovaram s djecom o vjeri, onda često puta tako malo izazivam, pitam jesu li položili? Onda su i oni kažu jesmo, ja kažem niste, jer nisam vas ni pitao da položite,
ja sam s vama razgovarao o vjeri. Ako vi budete svoju vjeru volili, ako budete Isusa Krista volili, ako budete crkvu volili, onda ste i upoznati. Mislim da je tu zapravo bit. Bez obzira, svako vrijeme ima svoje vreme. Ovo vrijeme je naše vrijeme i mi njega moramo znati živjeti upravo evanđelskim duhom. Pogledajte, naši katolici, iako svi imaju u kućama Sveto pismo, Bibliju, ali to je nekako toliko strano da se ljudi ne usude uzeti svaku večer pa pročitati nekoliko redaka i da vidi šta im Bog daje. Koja je poruka Božja? Dakle, mi nismo naučili Boga slušati. Mi smo, kažemo da je molitva razgovor s Bogom. Ali mi samo Bogu zapovjedamo u svojoj molitvi, a ne znamo Boga slušati. A kad čovjek sluša Boga, onda itekako bude ispunjen Božjom i onda može itekako mu djelovati i u javnosti. Da, to što ste vi kazali, kazao je nedavno i Papa Franjo, kako bi svatko trebao imati Bibliju u džepu, a zapravo je imamo u našim danas modernim mobitelima, pametnim telefonima, imamo i aplikacije koje upravo sadrže i Sveto pismo i sve, samo je pitanje koliko se s tim družimo. A možemo se družiti s Bogom, možemo biti opušteni u svemu tomu. Evo, nedavno je kružio, makar je i prije, čini mi se da sam vidjela prije par godina, jedan lijep video gdje vi ovako opušteno pjevate Tebi majko misli lete pjesmu. Mi smo je pripremili, hoćemo li je poslušati? Dobro, je li vam draga ta pjesma ili imate neku drugu dražu? Ja to pjevam iz prvog razloga što doživljavam da je danas majčinstvo srozano. Prvo, rođenu majku ne znamo cijeniti. Jer ja sam vidio tolike starice napuštene, ona neće protiv svoje djece ništa reći, a pati se i plače za svojim djecom koja ne posjećuju godinama. Također sam primijetio da ljudi tobože govore o svojoj domovini kao majci, a nekad su je krv ubrali, sad je napuštaju bez ičakvih nikakvih osjećaja. Također ljudi su zaboravili da je crkva majka. Majka se voli bez obzira što u njoj možda ima i slabosti. I tu je zapravo meni osjećaj, a pogotovo kad znaš u povijest, majka Božja je bila odigrala ključnu ulogu da nas spasi. Upravo ta riječ majka me nekako potakla da rado tu pjesmu zapivam, želeći probuditi u ljudima taj osjećaj prema majci. Evo, uz ovo što ste tako lijepo kazali i potakli naše savjesti u sve ove majčin dan, Međunarodni dan obitelji i tako dalje, poslušat ćemo tu pjesmu Tebi majko misli lete u izvedbi Slavonija benda. Iza leka
Gost emisije Susret je uzoriti kardinal Vinko Puljić, nadbiskup metropolite Vrhbosanski, kojemu zahvaljujemo što je izdvojio vrijeme za ovaj razgovor u emisiji Susret, što tako ima razumijevanja za medije, a nikada ne znamo koja će riječ do nekoga doprijeti i možda učiniti neko dobro. Naših gost puno izgovara, a u ovoj pjesmi, iako je to stara pjesma, opet se govori o nečemu aktualnom, o tuđini u koju danas mnogi odlaze i iz Bosne i Hercegovine i što je najžalosnije odlaze mlade obitelji. Brojke u svim biskupijama su dosta loše, dosta negativne nakon rata. Puno je manje katolika nego ih je bilo, a ova pošast iseljavanja je nešto posebno. Kako vi na to gledate, uzoriti? Pa puno elemenata tu doprinosi. Prvo, možda je sama formacija mladih bila kriva, jer često puta roditelji su djecu učili uživati, a ne živjeti. Djeca kad ne mogu uživati, onda bježe. To je jedan osnovni problem. Drugo, roditelji su manje više pokušali sve priuštiti djeci. Kroz onu riječ neću da moje dijete pati ako sam se ja napatio. Međutim, moramo shvatiti da u životu niko nije uspio ko se nije napatio. Drugo, društvo je tako da zapravo su previše prevladala sebičnost, interes. Nije briga za narod, nego manje više stranka je na prvom mjestu. To je jedan ozbiljan problem radi stvaranja projekata gdje bi se zapravo začuvao radna mjesta i mogućnost da se mladi zaposle. A treće, činim se da netko i ozbiljno na tome radi. Da pomalo stvara tu klimu. Da su ljudi jednostavno odgorili od svoga kraja, od svoga zavičaja, da ono zašto su krv lili. Ljudi su ginuli za tu grudu. Sad je bud pošteno, puštaju i odlaze. Ja vjerujem da svi oni koji odlaze sigurno će imati više para, to zbora nema. Ali će više i trošiti. Drugo, nikad neće imati ono ozračik svoga rodnog kraja. Ono, makar bilo i skromnije i oskudnije, ali nešto što se zove moj kraj, moj zavičaj, nikad ga više neće imati. Često puta vani misle da tamo cvjetaju cvijeće. Tamo se crkve prodaju. Ljudi nemaju više interesa za crkve. To znači da će i oni biti izgubljeni u vjeri. Pa ako mu je to jače i važnije nego vjera, onda nemam ja šta kazati. Tu moramo ljudima ozbiljno prisvijestiti. Međutim, ljudi su slobodni, mi ne možemo ljudima reći ne smiješ ići. Ne možemo ići, ali moramo im pomoći da razmisle prije nego što donese takvu odluku životnu. Da, mnogi možda nemaju niti pravu sliku. Možda bi se mnogi vratili kada vide kakvo je stanje, ali iz raznoraznih razloga tada se teško vratiti, a kasnije se već nekako uklopi, navikne, krene život i ovi krajevi ostaju prazni. A drugi nam, mnogi nam na njima zavide. Naime, to što ljudi imaju tamo više, to možda na tome mogu zaviditi. Ali na onome što oni u sebi proživljavaju, ne moraju im zavidjeti. Sigurno, jer, da. Da, blago onom kraju u kojem se zna suvati svetinja, u kojem se zna svoje voliti, tuđe poštivati. Tamo, hvala Bogu, u Europi je dobro došlo naš svijet, jer on se lako integrira, to je zapadna kultura. I zato on dobro došlo, njem će dati više para sam da ga dobije. Jer ne mora ga školovati, niko nije, nijedna država to, te ljude nije školovala. Neko je drugi to školovao, neko je drugi odgajao, neko je drugi rađao.
Oni nisu ni rađali, ni školovali, ni odgajali. To bi ugotove radnike. Jasno da to je država i tekako jedva čekaju takve ljude. Tako da zapravo ima tu pomalo i prljave politike, ali o tome ja sad ne bih govorio. Da, i dok smo još i tekako govorili o povratku, iako se ratni egzodus dogodio davno, već prije puno godina, već prije 25 godina, dok smo o tom povratku nekako sanjali, a on se nije događao, dotle nas evo zadesio novi val iseljavanja u miru. Da, da, nije se povratak dogodio iz više razloga. Sad se on teško događa, ali ima još oni koji se žele vratiti. To me iznenadilo ugodno. Ima oni koji žele doći na svoje čačinstvo, očinstvo. Tako da zapravo, a nije se dogodio jer politika nije htjela. Ni međunarodna, ni domaća. Nije učinila to. Jednostavno su pare koje su dolazile i otišle su ko zna kojim rukama, a nisu došle do onih kojima je to trebalo doći. I jasno da ja o tome teško mogu govoriti, jer itekako je to delikatno govoriti, ali nije mi nepoznato. Da. S druge strane, nameće se i pitanje kakvi smo mi to vjernici ako se takvim deklariramo javno, s druge strane provodimo li sve one zakone, propise i namjene, ispunimo li onako kako su one zamišljene, doživljavamo li to kao grijeh. Taj ispit savjesti, odnosno činjenica grijeha, čini se kao da je nakon onih dugih desetljeća komunizma ili ne znamo čega, ne znamo da živjeti na pravi način. Možda ne vrednujemo svaki grijeh, odnosno više možda razmišljamo o onom izrečenom psovci, tako nečemu, a ovim nekim drugim stvarima kao da se i ne pitamo. Pa, to je zapravo povezano. Kad čovjek izgubi osjećaj za sveto, onda mu ništa nije grijeh. A čovjek koji izgubi osjećaj za sveto, taj u stanju po tuđim glavama hodati. I to je super problem. Ovo što se mi deklariramo vjernici, i baš sam to rekao nedavno, a kako to da toliko vjernika, toliko ima kriminala, toliko korupcije? Kao, gdje je tu onda vjera? To je pitanje ne samo meni kao učitelj vjere i morala, to je pitanje svim nam vjernicim čelnicima, kako je to vjera, ako toliko kriminala cvjeta, toliko ubistava, toliko nepravde ima i to se smatra normalnim. Tako da zapravo ne možemo takav jedan duh tolerirati, i niti pogotovo kad je pitanje odgoj savjesti, uopće se pitam koliko se odgaja savjest. Savjest da bude ispravna, da bude čovjek odgovoran pred svojom savješću, da po savjesti djeluje, jer Bog će ga i suditi po toj savjesti. Htjeli smo još jednu temu dotaknuti u ovom večerašnjem razgovoru, temu vezanu za današnji dan, za 72. obljetnicu egzodusa križnog puta Blajburga, jer upravo je 15. svibnja taj dan, premda se evo obljetnica obilježava iz praktičnih razloga subotom, najbližoj tom datumu, i svetu misu predslave biskupi, hrvatski biskupi. Možemo li se malo osvrnuti i na tu obljetnicu, na njezino značenje danas nakon toliko vremena i poruku nama danas? Pa, u biti, ja sam vrlo rano kao dječak, odnosno kao student, ušao mnoge te pore koje nisu bile javnosti poznate. Jer nam je bivši sustav pravo mozak i nije se dalo upoznati cijelu stvar. Ne čudim se, to je bio režim. Ali mi nije jasno da nakon pada komunizma na tome se premalo radilo da se razotkrije prava istina. Znam pojedine osobe koje su jednostavno išle ispitivati vinovnike, one koji su to činili i koji su se zanimljivo i priznali što su sve činili. Evo, čitao sam neke privatne zapise o tim stradanjima koje su oni činili, to ono što mene zgrožava, oni to pravdaju da je to tako trebalo biti. Evo, i čak javno naša televizija mu dadne pravo da to govori preko televizije, da je to moralo biti tako. Tako da zapravo ja ne mogu shvatiti, tko god zločin brani od onih zločinac. Jer to su strašni zločini. Mi još nismo nikad točno ispitali koliko je ti stradali.
A koliko sam ih ja slušao kako su sve prošli. To je zadivljujuće čudo kako su preživljavali. I koje su sve, a kamoli da smo otkrili sve jame koje kriju brojne živote. Tako da zapravo neke smo stvari uspjeli razotkriti, ali ne mogu razumjeti društvo koje nije se na tom, pogotovo demokratsko društvo, koje o tome nije dovoljno i potrebno uradilo da se razgrutije istina, jer bez prave istine nema mira i pomirenja. I zato je obilježavanje, eto i sam sam bio dionik toga obilježavanja komemoracije i kad god mogu i gdje god mogu rado, na neki način čuvam pamćenje, ali sam se iznenadio kada je jedan stari pričao svojoj djeci o tome. Djeci to nije bilo interesantno. Ajde, stari, šta sad to pričaš? Kada je stari napisao svoj ispovijed, plakali su nad tim kad su čitali. Pa mi nismo mogli vjerovati, zato što nisu slušali ga. I stari jednostavno nije mogao to odnijeti u grob, zapisao je, kad su oni čitali, plakali su. Zar je to naš dido tako proživio? I to je zapravo ono što mene boli, što nove generacije nemaju taj senzus da upoznaju i da zapamte i da budućnosti prenesu pamćenje, ne zato da mrzimo, nego da shvatimo na čemu smo mi danas opstali, na kakvim mučeničkim životima smo opstali. Zato to ne smijemo zaboraviti. Zato treba nastaviti i ispitivati i studiozno, ne emocionalno, ne euforično, ne mitološki, nego istinito doći do činjenica koje su jasan pokazatelj što je bilo. Da, kada ste kazali čudosno je kako su preživjeli, ali valja naglasiti oni rijetki koji su preživjeli i koji kao taj djed mogu to, mogli su to ispričati ili koji su hvala Bogu zapisali. Pa evo imamo i jednu pjesmu Blajburg, pjeva je Stanko Šarić iz najboljih hrvatskih tamburaša, njihov voditelj, upravo dakle pjesma o Blajburgu, poslušat ćemo je. Mjesec je svibanj 45. Proljetnim nebom sunce se šeta. Veselo sve je i cvijeti trava. Hrvatsku samo još muči strava. Mjesec je svibanj 45. Blajburško polje prepuno svijeta, tu su vojnici, civili, djeca. Hrvatsko cvijeće što u svibnju cvijeta. Golo na smrti, na križnom putu, bliži se svome cilju ljudu, pričete braćo svoj život dati i samo zato jer ste Hrvati. Pričete braćo svoj život dati i samo zato jer ste Hrvati. Mjesec je svibanj 45. Hrvatsku brišu sa karte svijeta, al vara se svatko ko propast joj čeka. Hrvatska živi, živjet će do vijeka. Kolona smrti na križnom putu, bliži se svoj.
braćo, svoj život dati i samo za to, jer ste hrvati. Vi ćete, braćo, svoj život dati i samo za to, jer ste hrvati. Braćo, svoj život dati i samo za to, jer smo Hrvati, i samo za to, jer smo Hrvati. Uzoriti kardinale, ostat ćemo još kratko u ovom razgovoru, premda ima dosta tema, ali svakako ne smijemo zaobići ovu zajedničku izjavu članova Komisija Justicija et Pax, biskupskih konferencija Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Slovenije. Naime, vi ste se 6. svibnja sastali u sjedištu Banja Lučke biskupije u povodu 20. obljetnice osnutka ove komisije u Bosni i Hercegovini i snažno je odjeknula izjava iz, odnosno jedna rečenica iz te izjave. Dakle, komisija je ponovila gorku i dramatičnu činjenicu da su katolici u Bosni i Hercegovini danas fizički najugroženiji dio katoličke crkve na cijelom europskom kontinentu. Možete... To je konstatacija na realnoj stvarnosti. To su biskupi zajednički konstatirali i htjeli su probuditi malo svijest odgovornih političara. Jednostavno, kao da se ništa nije dogodilo. I dakle, da budem jednostavno drastičan, to je kad vam neko stane na nogu i ne smiješ vikati, boli me. Tako i mi. Jednostavno nas uništava i sad mi ne bi smjeli reći, pa nema nas. A to je odgovorno, ona koja je stvarala takvu politiku. Ne? To je politika koja je išla jednim pragmatičnim putem. Pitanje da li je to slučajno ili smišljeno. Bojim se da je smišljeno da katolika što manje bude. I tako da to toleriraju nestanak katolika i jednostavno biskupi su krivi što se bune. Da nas nestaje. Međutim, time ne želimo obeshrabriti one koji su tamo. Želimo ih ohrabriti da se ne boje života i mi smo s njima. A nećemo šutjeti. Papa, sveti papa Ivan Pavlo II, kad je bio 97. u Sarajevu, onda nam je direktno rekao, morate nepravde prokazivati. I on je tada to nama dao u zadatak. I mi pokušavamo u datom momentu prokazati nepravde, samo imamo dojam koji puta da teško se prima, teško odjekne u javnosti. Da, je li bilo odjeka, je li bilo reakcija nekih s bilo koje strane u Bosni i Hercegovini ili iz svijeta kada ste rekli evo da su katolici u BiH fizički danas najugroženiji dio katoličke crkve u Europi? Pa znate, možda ću sada jednu ponoviti. U životu najgore boli kad te netko ignorira. Tako i mi sada doživljavamo. Nas koji dižemo glas, nas se ignorira. Jer ne žele to čuti. Oni moćnici ovog svijeta koji su skrivili za to, oni nas ignoriraju. Da, kao da ništa se nije reklo, a jedna tako važna izjava. Je li vam poznato jesu li je prenijele svjetske agencije? Pa moram priznati da nisam toliko pratio jer sam preokupiran jednom drugom stvarnošću. Nisam pratio i ne smijem komentirati to. Vjerujem da neke jesu, barem ove tri zemlje. Iz čije su zemalja bili sudionici, vjerujem da je to i Sveta Stolica, jer je kardinal Turkson bio i on je ponio Svetoj Stolici, Svetom Otcu. Sad, koliko su drugi to prenijeli, to vam stvarno ne znam.
Također se u toj izjavi spominje i Bosna i Hercegovina kao prostor nesigurnosti i prostor kontroliranog kaosa koji se održava. Nažalost, mislim da to je vrlo teško meni kao kardinalu prozivati, ali je vidljivo da upravo ti koji su tobože kao graditelji mira u Bosni i Hercegovini, da uporno podržavaju taj kaos. Da. I sve što se događa, toliko se godina govori, toliko desetljeća već, recimo o nacionalnom televizijskom kanalu koji bi imali i Hrvati na svome jeziku, nekako ništa se ne događa, sve ostaje isto uz sva traženja ili možda dovoljno ne tražimo, dovoljno se ne zalažemo, koliko možemo sami biti krivi ili možda u nekom trenutku kada se ozbiljnije angažiramo, odnosno za nešto zauzmemo, odbije se tada i onda prođe još dosta godina do ponovnog vala, uvjetno rečeno, zainteresiranosti i nastojanja i onda ponovno odbijanje, pa su opet nekoliko godina mirni i nije zgodno u svemu tomu živjeti. Evo, Hrvatu katoliku nije zgodno slušati, pa niti javne emitere koji donekle imaju zastupljenost svih jezičnih, svih jezika i tako dalje, svih djelatnika iz svih naroda, ali ne da se tu baš čuti onaj lijepi hrvatski jezik i nije čudo što onda više možda slušamo neke druge medije koji govore našim hrvatskim jezikom. Pa zapravo taj segment imam jako puno stvari koje bi mogao komentirati. Možda smo mi puno propustili, ali mi ne razumijem ljude koji se kunu da žele Bosnu i Hercegovinu, a ignoriraju svoje sugrađane. Jadna država koja svoje građane ne voli. Ona nema budućnosti. Tako i ti koji grade takvu državu, ignorirajući sugrađane za njihovim pravima, takvi zapravo rušaju ovu državu. I to je jedan problem. Ne može, prevažno je shvatiti ono evanđelsko, što želiš da te drugi čini, čini ti drugima. A što ne želiš, nemoj drugima. Dakle, zapravo to zlatno pravilo evanđelja trebalo bi zavladati u relacijama političara. Da, trebalo bi biti više nade, više dobra. Kako se nadati dobru, čemu se nadati, što je to dobro za nas ovdje u ovim uvjetima da ipak ostanemo i opstanemo? Možda koliko se sami trebamo zauzeti čak, što sami činiti? To je jedan ozbiljan problem, što mi svi čekamo da nam neko drugi riješi problem. A mi sami onda samo kukamo. Često puta samo patimo za onim što nemamo, a ne znamo živjeti ono što imamo. I to je jedan veliki problem među nama. Mi premalo zauzeto živimo ono što imamo i gradimo svoju budućnost. Uvijek čekamo da nam neko drugi to riješi. A teško onom kom drugi kao pokroji. Da. Da, zašto je nestalo možda toga poduzetničkog duha, odnosno kako ga razviti, kako ga otkriti? Je li možda u pitanju i sustav obrazovanja kakav jest, da se možda osim onih pojedinaca koji nose nekakav poduzetnički gen, da se možda ne odgajamo za takvo što i sami ne usudimo, nego evo čekamo nekakvo serviranje, a naravno da se sami trebamo zauzimati za svoj život, za sadašnji trenutak. Da. Mislim da smo premalo shvatili zajedništvo. Individualizam je zavladao i previše je sebičnosti, a premalo onog zajedništva, a bez zajedništva teško možemo nešto postići. Mi smo premalo uzeli taj duh zajedništva da mi moramo učiniti u zajedništvu nešto. Tako da zapravo nisam dorastao da sad analiziramo sve detalje, ali onako od prve odgovaram čisto iz svojega duha, pogotovo mi kao Hrvati katolici smo malobrojni, ali tako je među nama isto toliko podijeljenosti da zapravo, a neki to jako dobro koriste i znam sigurno da ima elemenata koji su uključeni da nas razjedinjene, pogotovo u ratu, a i sad posle rata. I brojni su kupljeni da tako to učini. Tako da je to jedan veliki problem.
Međutim, nismo mi još uspjeli izbrisati onaj mentalitet komunizma koji se i tekako, mi smo košulje promijenili, ali mentalitet nismo. I to je jedan od problema. Također ima još dosta tih elemenata koji koče da budemo istinski zauzeti uz opće dobro. Za ono što stvarno jeste dobro za sve ljude. A onda će u tome naći i svoje dobro. I čini se da nije vjere, da nije nade u providnost koja je uvijek pomagala i vodila u zagovor Majke Božje, da ne bi nekako ni opstali. Vjernicima je sigurno, istinskim vjernicima je sigurno lakše, jer vjeruju da će biti dobro koliko god bio težak i sadašnji trenutak i ovaj povijesni trenutak i tako dalje i sve ono što je iza nas. Nekako uvijek ta nada u providnost Božju ostaje kao jedna dodatna snaga, jedna zapravo osnovna snaga da se izdrži sve i da se ostane tu gdje jesmo. Pa u biti zapravo moramo shvatiti vjera i moral. To se dvoje ne smije odvojiti. Nažalost, danas se često puta odvaja. A spajati vjeru i moral, to znači i aktivnost. Uz pouzdanjem u Boga raditi. I mislim da je to jedan vrlo važan, recimo, kada je za 45. bila ona teška kriza, a nisu naši stari kukali joj kako ćemo, nego u Boga se pouzdavali i radili. I preživjeli i premostili. Tako ako su mogli preživjeti Osmansko carstvo 400 stoljeća, i ako su mogli preživjeti komunizam, pa valjda ćemo i ovu glupost preživjeti pa ćemo stvarati bolju budućnost. Treba imati jedne hrabrosti za život. E, to ste lijepo kazali, lijepo je čak i duhovito, ali poticajno. I možemo još neku poruku za kraj, tu ćemo negdje i završiti. Pa evo, ja bih htio da ljudi koji evo slušaju nas istinski shvate tu važnost, kako vjeru pretvoriti u naš svakodnevni život. Kako istinski s Bogom živjeti i računati. Jer ne znam što je gore, ili onaj bezbožni komunizam ili ovaj bezdušni kapitalizam. I to potrebno je stvoriti jedno društvo u kojem će čovjek biti vrednovan, život biti vrednovan, obitelj biti vrednovana. Tako da zapravo onda će imati pravu državu. Ako to nema, onda nema ni države. Zato je potrebno da svi budemo iste vjere, da se ugradimo u taj naš svakodnevni život i da računamo jedan s drugim. Kako računamo s Bogom, tako ćemo zapravo moći i sretniju budućnost graditi. Pa na poseban način, kad god nam je bilo najteže, posebno naš narod se Gospi utjecao. Pa evo i u ovim teškim danima, neka zagovor Gospi nas prati u prvom redu da nam liječi rane, donese utjehu i hrabrost za život. Uzoriti kardinale, hvala vam što ste bili našim gostom, što ste govorili o brojnim temama. Evo vidimo, dobili smo i neke SMS poruke gdje slušatelji govore i o nekim temama o kojima smo mi govorili. Pozdravaju vas, spominju neke stradale na Bleiburgu, odnosno neke koji su preživjeli, doživjeli čak sve do ovih nedavnih godina. Tu su dakle i pozdravi za vas. Još jedan put vam dakle hvala što ste bili gostom emisije Susret, što ste govorili o ovim temama, o pitanju sadašnjega trenutka. Hvala naravno i našim slušateljima što su bili i večeras uz emisiju Susret, koju je tonski realizirao Davor Dragićević, uredila i vodila Višnja Spajić, i svi vas lijepo pozdravljamo do nove prigode. Hvala puno. Hvala lijepo, laku noć i Bog vas blagoslovio. Hvala. Zbog. Dok gledam more kraj, molim za one na putu u raj, koji su pali na svome tlu, koji su pali za Hrvatsku. Dok vjetar šumi i priča o njima, u duši bolje tuga i zima. Molimo svi, svi ljudi dobre volje, za mir, za ljubav, da sutra bude bolje. I neka čuje svijet, i neka čuju svi, tu pjesmu mira što
se žele.